Koliko je bitno da marketinška agencija zna rezultate svojih klijenata i koliko je bitno da marketinška agencija zna koliko njezine aktivnosti i ono što ona radi za svog klijenta utječe na prodaju tog klijenta. Imao sam nedavno razgovor s jednom voditeljicom marketinga upravo na tu temu i nekako smo došli do ovisi. Jer nekada nam je jako bitno znati rezultate. 4 su sloja koje ja vidim da postoje u ovoj cijeloj priči i danas ću ih probati nekako objasniti. Prvi sloj je da agencija nema apsolutno nikakav uvid u rezultate svog klijenta. Ona se bavi sa svojim poslovanjem, recimo to su za klijente gdje mi vodimo samo društvene mreže i samim time mi uopće ne znamo i na ruku ne moramo znati kako klijent posluje, odnosno koliko ljudi kupuju njihove proizvode. Idealno je da znamo, ali jednostavno postoje slučajevi gdje klijenti nam te informacije ne daju jer možda ne žele znati i možda nam nisu niti potrebne. Mi se držimo onoga što znamo, mi se držimo onoga što mi kvalitetno radimo, ali van toga se ne bavimo poslovanjem i rezultatima financijskog poslovanja našeg klijenta. Druga razina je ona u kojoj imamo barem dio rezultata naših klijenata i vidimo kako oni posluju. To je najčešće kod klijenata koji imaju web shop ili klijenta koji općenito imaju nekakve forme na web stranici i naravno mi ako radimo Google oglašavanje za tog klijenta smo povezali Google oglase sa Google Analyticsom i imamo pristup svemu tome. I samim time ako klijent ima web shop mi moramo znati koliko klijent ima prodaje na web shopu da bi prema tome mogli optimizirati oglase. Ili recimo ako klijent nema web shop, ali ima nekakve kontakt forme i bitno mu je preko toga skupljati lidove, mi znamo koliko je dobio upita prethodni mjesec, prethodni tjedan ili koji god vremenski period gledamo. Tako da imamo već nekakve podatke, imamo već nekakve brojeve, ali nemamo kompletnu uvid u poslovanje klijenta. Jer recimo, web shop može biti samo dio poslovanja klijenta, znači on ima i retail trgovine pa ne može, nije da ima poslove samo na web shopu, znači mi nemamo možda pristup u retail rezultate, ali vidimo prodaju na web shopu. Ili recimo klijent ima lidove i mi kažemo ovaj mjesec smo ostvarili 100 lidova, ali zapravo ne znamo što se dalje dogodilo sa tih 100 lidova. To je znači jedan ograničen uvid bolji nego u prvom krugu, ali na ovome drugom sloju nam je to barem bitno da imamo neke podatke da prema nečemu možemo optimizirati kampanje. Treći sloj koji je prisutan u dobrom dijelu naših klijenata je da uz ono što imamo na web shopu i ono što vidimo na webu kod oglašavanja, klijent nam daje i podatke o tome kako im rade recimo fizičke poslovnice ili recimo daje nam podatak od 100 lidova koje smo doveli putem oglašavanja, koliko njih je otišlo u sljedeći korak. Recimo kod nekakvih zdravstvenih ustanova može to recimo proces biti, mi smo doveli određeni broj lidova na formu, određeni broj kontakt formi je ispunjen, toliko ljudi se prijavilo na prvi pregled, odnosno dogovorilo prvi pregled, odradilo prvi pregled i onda na kraju postalo pacijent. Znači postoji opet nekakav lijevak gdje u svakom koraku dio ljudi standardno i normalno otpada. I onda s klijentima koji imamo tako otvorenu suradnju, mi možemo jednostavno, on će nam dati informacije, od 100 lidova koje smo mi njemu pribavili, on je zatvorio recimo 15 pacijenata. I to su ono podaci gdje mi nešto možemo bolje znati o rezultatima poslovanja klijenata. I onda kad gledate onaj prvi stupac kojega smo imali, odnosno prvi red kojega smo radili, nemamo nikakve podatke, u drugom barem znamo da imamo 100 lidova, u trećem nam je klijent rekao od tih 100 lidova 15 mi je postalo pacijent. I to su opet puno bolje rezultati, odnosno puno više informacija možemo vidjeti i onda možemo optimizirati kampanje prema onim klijentima, odnosno onim lidovima koji su se klijentu pokazali kao bolji. I četvrti sloj ove suradnje koji imamo sa određenim brojem klijenata je da nam klijent uz sve ovo što nam je do sad dao i nam i kaže i maže po pojedinom proizvodu. Da mi možemo optimizirati prema tome, jer što? Mi možemo recimo oglašavati jedan tip proizvoda na kojem ne znamo da klijent nema veliku maržu. Jako puno ulažemo, imamo dobro povrat investicije, barem se nama tako čini. Super, uložili smo 1 euro, vratimo klijentu 20, ali nažalost klijent nema veliku maržu na tome i mi ćemo i dalje ulagati ko ludi u oglašavanje tog proizvoda jer proizvod ide i proizvod se dobro prodaje, zapravo ne znajući da bi puno bolje bilo uložiti u proizvod B samo zato što on ima puno veću maržu. Možda će povrat investicije biti ne 20 nego 15, znači za svaki uloženi euro mi ćemo klijentu vratiti 15, ali s obzirom na činjenicu da na proizvodu B klijent ima puno bolju maržu,
onda mu se puno više isplati oglašavati proizvod B. Ili ćemo imati situaciju gdje proizvod A nema dovoljno tog proizvoda na tržištu, a mi ćemo ga oglašavati ne znajući da klijent to ne može svojim kupcima niti isporučiti. Tako da zapravo kada klijent nama kaže da određeni proizvodi imaju puno bolju maržu, ići fokusirati oglašavanje upravo na takve proizvode gdje će klijent puno više na kraju zaraditi i klijentu će biti puno bolja kampanja. Naravno, to sa strane klijenta zahtjeva puno veću otvorenost prema agenciji, a sa strane agencije zahtjeva da ne bavimo se samo, navodnike, samo Google oglašavanjem ili meta oglašavanjem, nego zapravo ulazimo duboko u poslovanje klijenta, razumijemo proizvode koje on ima, razumijemo poslovne procese koje on ima i to od naših zaposlenika u firmi zahtjeva da puno više i šire razmišljaju o poslovanju. Ali upravo kod takvih suradnji sam se pokazale najbolji rezultati ukupno, jer znajući poslovanje klijenta, znajući njegove proizvodima malo više, naravno ako je to riječ o velikom web shopu ne možemo znati apsolutno sve, ali nama klijent uvijek može, ako je otvoren, ako to želi reći, proizvodi tipa B, kojeg sam možda spominjao, nam daju najvišu maržu, ako ima prostora njih dižite maksimalno. Imali smo jednom takav slučaj kod klijenta koji ima i proizvod A i proizvod B, ali nažalost bila je velika korporacija i oni su morali recimo potrošiti 1000 eura na oglašavanje proizvoda A i 1000 eura na oglašavanje proizvoda B. Iako smo mi vidjeli da rezultati B su puno bolji, puno veći povrat investicije, puno veća marža na tom proizvodu, i mi smo klijentu govorili pa nemoj uopće na A trošiti, možda potroši 100-200 eura reda radi, sa budžet prebaci na proizvod B, međutim, s obzirom da je bila korporacija, klijent je morao potrošiti isti budžet, jer eto, takva je priča koju su imali, naravno ne smijem reći o kojem klijentu je riječ, i samim time rezultati nisu bili optimalni. A optimalni rezultati i najbolji rezultati se dogode onoga trenutka kada klijent i agencija otvoreno pričaju, kada agencija zna što više rezultata, što više brojeva na strani klijenta, jer samim time može klijentu sugerirati bolje kampanje, bolji način oglašavanja i na kraju dovesti do boljih rezultata. Ne rezultata koji su neko vanity metrike, nego rezultata u vidu novaca na klijentovom računu.